planira smanjiti maksimalne popuste u trgovinama za mlijeko, voće i povrće sa 34 na 20%. Hoće li to uglavnom dovesti do novog kaosa na tržištu cijena i hoće li ponovno ispaštati? Sve ono što bi trebalo ići u prilog proizvođačima, poljoprivrednicima, se treba podržati jer oni su danas stvarno u nepovoljnom, jadnom položaju. Ali ono što je tragičnije je postupak Ministarstva poljoprivrede. Još uvijek se čeka službeno da se objavi nacrt samoga zakona, da ode u javno savjetovanje. Zanimljivo je da su ga povukli u roku od 2 dana. Ono što je tragičnije je potez gdje oni ne dopuštaju proizvođačima da vide po kojim cijenama su se prodali artikli. Ono što je zanimljivo, kada trgovci kupuju od proizvođača, od poljoprivrednika, traže od njih da im se prodaju proizvodi po akcijskim cijenama, a iste te proizvode koji su trgovci kupili od poljoprivrednika po akcijskim cijenama, trgovci ne prodavaju po akcijskim cijenama, nego po redovnim cijenama i zadržavaju kompletnu maržu za sebe. To je ministarstvo moglo spriječiti. To je spriječeno u svim drugim državama gdje su trgovci dužni dostaviti popis po kojim cijenama su prodavali svoje proizvode i dužni su platiti razliku poljoprivrednicima, proizvođačima. U Hrvatskoj to nije slučaj. I očito u Hrvatskoj je puno jači lobi trgovaca nego što su dovoljno jaki proizvođači. E to je ono što je tragično i to je ono što ne ide u prilog samim poljoprivrednicima.